ministar Filipović nije odgovoran nego onaj koji ga postavio, ali je li vam nerealno ili čudno da on kaže, dakle, da on potpuno odmiče odgovornost sa sebe, kao da se ne radi o nečemu što je u njegovom resoru. Drugi strane, premijer juče kaže da prvi put čuje sve, da će provjeriti s ministrom, ali isto tako nema. Ovo što je rekao kolega Kujundžić, to je možda vrijedilo za ove afere koje su bile prije. Dakle, prolazile su, ali ova neće proći. U to sam uvjeren. I to se vidi iz ovog optuživanja, dakle, međusobnog upravo aktera koji su u aferi. Ovo je prevelik novac u pitanju i prevelika afera i preblizu Plenkoviću da bi je maknuo od sebe. Zašto kažem da Filipović nije jedini odgovor? Pa nije Filipović postavio Barbarića na čelo HEP-a. A Barbarić je donosio odluke da se plin kupuje od INE, iako imao, znao da će to biti viškovi, i onda preko HROTE-a se taj plin prodavao po smiješnoj cijeni. Ja postavljam pitanje kome? Ako ovo pitanje koje sam ja postavio, kome se prodavao plin, ako ga vi istražite, neće proći ovako kako je rekao kolega Kujundžić. Ako se to pitanje ne istraži, onda će se dogoditi upravo ovo što je kolega Kujundžić rekao. Ako se istraži kome se prodavao plin, padaće glave. Padaće glave, a možda padne i vlada. Pa ja mislim da vi dobro znate na koga ja mislim. Ja mislim da vi dobro znate na koga ja mislim. Mislite na PPD? Pa mislim na PPD. A možete nam reći, dakle, ne mislite da ovdje su stvar neke nesposobnosti možda već kod komunikacije, nego da je nešto drugo onda pozivio? Nesposobnosti. Dakle, ako se radi o nesposobnosti u kojoj država daje jamstva od 2 milijarde, a vi rasipate milijune iz dana u dan, ja ne znam koja je razlika između tu korupcije i nesposobnosti. Hrvatski građani svakako pate. Ako su ti ljudi tako nesposobni, a postavljeni su na čelo ili ministarstva ili najvažnije energetske kompanije u Hrvatskoj, onda se ovoj zemlji ne piše dobro. Dakle, ako su toliko nesposobni, ja u to sumnjam. Ja mislim da se ovdje radi o jednoj uhodanoj kriminalnoj hobotnici kojoj je na čelu Andrej Plenković. Ja mu poručujem, od ovoga pobjeći nećeš, i s pričom i spinom o Ukrajini, znači, to više nitko u Hrvatskoj ne guta. Nego mu se smije u lice kad počne pričati, znači, većina građana Hrvatske se smije kada se Plenkoviću postavi pitanje o korupciji, a on priča o Ukrajini. Svima je jasno da je s prstima u pekmezu, ali ovdje je u pitanju velika tegla i ovdje je u pitanju puno pekmeza. Ovo nije bespravna gradnja na Hvaru koja je skandalozna, ovo je mega pljačka u INI. Pozivam oporbu, ako postoji još oporba uz Most u Hrvatskom saboru, da se prestane baviti time na koje će mjesto na listi, u koju će koaliciju, što će raditi, nego da se bave, ovo je ključno pitanje. Ovo je ključno pitanje. HEP je najvažnija hrvatska kompanija i ovdje nestaje novac hrvatskih poreznih obveznika.